Poštovani braći i sestre, Božja riječ je toliko snažna i toliko dodirljiva za naš život. Bog ima plan. To je prvo što želi pokazati, taj plan da dođe do toga plana o potrebi Arhanđela Mihaela. I zato donosi ono najvažno, radosnu riječ. Riječ koja je promijenje život čovjeka. A ta riječ, to je Isus Krist. Kad sam razgovarao sa vašim svećenikom, pitao me, dobro bi bilo sljedeći put govoriti malo o odbačenosti. I tako sam se pripremio da mi na Marijin poseban dan, Marijinu ime, vam govori o tim stvarima. Što vam prvo želim kazati, da ja najprije govorim sebe, ne vam. Da ne bi koji osjetio da ide riječ na njega, ja govorim najprije sebe, tek onda vam. Govorit ću vam kao istinsko, tako duboko. Kao svećenik oronio sam se u to, uvjerio da svaki je čovjek odbačeni jedan put u životu. Možda si bio odbačeni u otrobi majke, možda si bio odbačeni kad si se rodio, možda te roditelji nisu željeli, možda nisi bio primjen u škole, stavili se da je na stranu, ti nisi važan. Možda te nisu primili u pjevački zbor, možda nisi igrao fudbal. I kako si se osjetio? A znate, kad ste se vi prvi put zaljubili, onda ste se dogovorili da se susreta, a jednoga nije bilo. Možda mladića, možda djevojka. Šta si ti osjetio u svom srcu? Zašto? Šta sam ja kriv? Što sam ja učinio? Zašto se to meni događa? A najjače među jačima odbačenice je odbačenost od tata i mame, od oca i majke. Pogledajte koliko ljudi mi vapimo. Ja vam mogu kazati iz svog života kako sam vapio za ljubav oca. Jer sam bio odbačen od oca. I kad sam potpuno uz Božju milost i Marijino naklono došla, to je puno ljudi koje je molilo da sam potpuno oprostio, tek onda sam ja mogao zagrljati svog oca. Kad sam istinsko oprostio i zagrljio ga, a nisam sam to zagadio u vrijeme oproštenja, nego svaki mjesec otišao sam i zagadio svog oca. Nisam imao ovakve navike da zagadim oca. Dobio sam zagade majke, a nisam dobio zagade oca. To je bila velika rana unutra u mene. 35 godina sam se osjećao odbačeno dijete. Uvijek su me stavili na stranu, loše sam se učio. Oni su uvijek svi se smijivali iz mog života. Kako sam ništa vrijedan, ništa neće biti s tobom, to mi je tata kazao. I normalno da sam se osjetio jako odbačen. Želim vam kazati da svako tako rano odbačenosti zlo može iskorištavati. Na način da se mi počnemo ljutiti, loše razmisliti, da se umislimo, osvijetimo drugim ljudima koji se nam loše činile, samo da ne bi oprostili. Jer si imao i imala osjećaj da nisi željeno, da te neko ne prihvaća. Želiš da te ljubi neko, to ne dobiješ ti, ljubiš drugog, a oni tebi ne daje ljubav. Koliko puta čovjek traži to ljubav? Po neki put na pogrešnim mjestima. Jer srce može ispuniti samo Bog koji nas je pozvao u život, koji nam daje dar života. Zato nam puno pomogne kad dođe neki problem, poteškoća, malo se nasmije. Kad ti dođe problem, samo se nasmije, kako je lijepo, kako je dobro, došao si ti problem. A sad ti daj to u Božje ruke. Isuse, ti znaš. Kako je Marija to današnje evanđelje učinila? Ne kao problem,
nego najprije se ponizila, onda mi budi po tvoje riječi. Ako bi mi mogli živjeti od ove riječi što smo danas slušali, pa mi bi postali više otvoreni za Božju milost, a više sretni, jer se sreća ne dolazi iz materijalnih stvari. Sreća ti dolazi iz susreta sa živim Bogom. Koliko puta sam vidio u životu, nešto sam kupio, bio sam sretan, a to je bilo par dana, mjesec, dva mjeseca. I onda nestala ta sreća. Onda sam vidio da sreća treba kljeknuti pred tabernakl, pred Gospodina, ili u sobi tamo gdje živi, tamo gdje jesi, i molim, otvori svoje srce Bogu. Bog nas sluša. Kako je slušao Božju majku Mariju, tako sluša mene i tebe i svakoga. I svaki je važan za Boga. Ti si važan za Boga. To su riječi pokojnog profesora Ivančića. Jer vjerujem da ste vi jako dobro ga slušali. Ja sam ga volio, ne samo slušao. I meni je bilo jako drago. Uživo sam kad sam slušao njegova riječ, jer su bile puna snaga i Duha Svetoga. Znači, kako se često puta ti osjećaš? Jesi zabrinut, imaš težinu, imaš, jesi izmučen, razočaran, imaš brigo. Kad se ujutro ostaješ, joj, šta ovo treba raditi, joj, mene kičma boli, šta ću sada, joj, još ova djeca, ja ću poruditi. Tako vi, tako razmišlja čovjek kad je. Kad imaš neke poteškoće, ti razmišljaš o tom poteškoćama. A onda ti to poteškoće raste u nama. Mi se trebamo naučiti predati o Božje ruke svoj život. A iz tih Božjih ruka tražite ono što nam Bog želi pokloniti. Jer svi bi željeli biti sretni, zadovoljni. A onda treba nositi kao Marija Isusa u svom srcu. I to srce treba se probuditi. Postati živo. Jer vi razumijete šta je problem života. Najčešći problem života je odbačenost. Jer suprotno od odbačenosti je prihvaćenost. Da budem prihvaćen, da me neko voli, da me poštiva, da uz mene, da je jedna sigurnost. A gdje to mogu naći? U ovom svijetu nema sigurnosti. Jedno mogu doći do svoga Gospodina i mu kazati, ovdje sam Gospodine. Ti jedini možeš ispuniti ovo srce što si ga stvorio. Daj mi snagu da bude to srce najprije čisto, a drugo, da to srce sluša što ti govoriš, znači Duha Svetu, a trećo, da onda ispunim snagu, da ispunim Božju volju, kao Marija. Znači sekira, Isus kaže da je sekira priprema na korijen. Naše osobne poteškoće je često pusta korijen odbačen. Onaj čovjek koji nije dobio ljubavi oca, koji nije dovoljno ljubavi, osjeća se odbačen. Ako niste dobili, svih 50% neuspješnih brakova je zbog rane odbačenosti. I očekivaš da te neko ljubi, da te poštiva, da te cijeni. A najprije treba se obratiti našem Gospodinu Isusu Kristu. I moliti da svaki trenutak našeg života ide Isus i Marija skroz naš život. Ne trebamo se mi vratiti nazad u prošlost, jer ne možemo promijeniti. Nego trebamo biti zahvalni za sve što smo prošli. Za svaku patnju, za svaki križ. A Bog ti može dati snagu. Ja sam se naučio u životu iz svojih križa što sam prošao uz Božju milost i molbe Bože majke Marije, molitelje zajednice, podrške. Naučio sam se taj križ, da postaje taj križ spas. Da poteškoća i bolest i sve probleme postaje snaga života. 22 godine sam patio. Kad me otac stukao. I kad je uz Božju milost,
kad je Bog vidio to i Božju milost, došlo do potpuno oproštenje. Tek je ta patnja postala veliki Božji blagoslov. Milijon puta viši blagoslov nego patnja sama. Koliko puta kad ljudima govorim kako sam oprostio, onda kaže, i ja sad mogu oprostiti. I moje oproštenje neće biti tako teško kao vaše. Jer taj križ se promijeni kad ti daješ Bogu prostorio i mjesto da ulaze u tvoj život, u tvoj križ, u tvoje patnje, u tvoje probleme i tvoje bolest. Jer Bog želi da uskrsne u našim srcima. Kad su vaši fudbaleri igrali, bio sam na godišnjem odmoru i pitali su me na godišnjem odmoru, bus liječnika smo otišli, imao sam duhovnu obnovu, godišnju odmora, imao sam duhovnu obnovu za bus liječnika. I pitao je šta će večeras kad igra sa Rusijom? Kaže, pa sigurno će pobijediti. A ko? Kaže, ko? Kaže, Hrvatska. Ne smiješ kazati drugo. Jedan Slovenac je kazao, jedan drugi Slovenac koji je bio na godišnji, kaže, pobjedit će Rusija. On je došao, dovozili ga sa dvije slomljene rebre i plavo kope ima. Pa kazao sam, ako vi vjerujete, pa sigurno će Hrvatska pobjediti. On se vidi svi sretni, ja sretan. I nakon toga, kad smo se vratili sa Međugorja, i pobjedila Hrvatska. Odlično. I drugi dan, kad je bila misa, onda sam držao propovijed i pitan je, kaže, jeste vi sretni? Pa svi gledao šta je? Kaže, jeste sretni? Kaže, jesmo. A šta svećenik, šta želite? Kaže, fudbal, pobjedili ste! Juhu! Jedna baka. I onda sam ja to gledao, ovo. Kaže, a kad ću sa Englezima igrati? Pa vjerujte da ću ih pobjediti. Ja to vjerujem. A ja vjerujem čak i može pobjediti finale. A vidite, mi trebamo vjerovati u našem životu da je Bog jači od svakog našeg problema, od svake naše poteškoće, od svake patnje i od svakog križa. Znači, u fudbalu imamo na kraju, saznamo konačni rezultat. 3-0 Hrvatska Slovenija, 5-0 za Hrvatsku. Bogu hvala. Znači, konačni rezultat. A konačni rezultat odbačenosti je slomljen odnos. Znači, tebe to boli. Boli te tako dugo da Božja milost može izliječiti. Da oprostiš istinsko. Da to osobu možeš u srcu najprije prihvatiti. Onda da možeš u duhu zagrliti. Ta izliječi tvoje srce, Gospodine. Kaže, ja bih ljubio, čitao svijet, a ti dođeš u svoju kuću. Onda šta? Joj, ovaj muž, joj, šta žena, joj. Pusti ti, ljubi, oprašta. Znači, prvi korak, da prepoznamo prirodu odbačenosti. Ako ne znamo, molimo Duha Svetoga, kad sam bio prvi put u životu odbačen? Ja to ne znam, a Duh Sveti sigurno zna. On je najviše pametan. Onda idemo na drugu točku. Biće misa oko 3 sata. Ne, više i sata. Druga točka, jer je to jako važno. Meni osobno vidim tu stvari da su tu najveći problemi života. Kod svih ljudi. Znači, uzrok je odbačenost. Šta je uzrok odbačenosti? Znači, uzrok odbačenosti skroz puno razgovora sa ljudima. Vidio sam da je često puta, da nije bilo to željeno dijete, da kad roditelji došlo je do djeteta, a ne, šta će ta dijete sada, a? Majka je trudna, pa i joj, onda ga možda čak i proklinja, ljudi se na to dijete što ga nosi pod svom srcu. E tako dijete može dobiti autizam, pitamo se zašto autizam, zbog čega, kakve bolesti, neželjeno dijete u trudnoće, ili odbačenost isto može dolaziti kad dođe da je dijete začeto izvan braka. Nije u braku, nije u sakramentu braka. Kaže, mi smo spavali, došlo je do djeteta. Nije samo tako došlo do djeteta.
da se spavaju. Ali je normalno, to dijete o sebi nosi ranu odbačenosti. Ako majka počne se ljutiti, šta će to dijete, zašto to ja, kako to mene boli, joj, šta bi ja. A tako dijete nakon toga nosi posljedice. Vidi, znate gdje se to vidi? Neće, najviše se stvari u životu vidio, sve se vidio stvari u odnosima. Međusobni ljudski odnose, pokaže se stvari što nosimo u sebe. Ako je u meni ljutna, ja ću se razljutiti. Ako je nema, ne može se razljutiti. Ako je strah, pokažu ću to strah. Znači, druga točka, ako roditelji, tata i mama, fizički ne pokažaju dovoljno ljubave, ne zagrlio te. Sjeti se kad te je otac zagrlio zadnji put, kad te majka zagrlio zadnji put, kad si ti njih zagrlio. Jer neki put kad dođe žena i muž zajedno, pa ti si isti kao moj tata, a? Ti si isti kao, ti si ista kao moja majka. A? Nije tako. Znači, ako čovjek ne dobije fizičke ljubavi svojih roditelja, on to traži. Onda u dvije muškarce često putu alkohol, žena u pričanju ili napad na frižider. Tako je. Puno ljudi tako se tješi svoje probleme da puno jedaju. I muškarci isto. Znači, okolina. Okolina, kad se uzrok od bančka, odnosno ti govore okolina. Majka ima tri djece i sad tri djece ide na jedan sladoled. Prvi dobije jednu kuglu, a druga dvojica dobije dvije kugle. Ide u dućan, kupija, oni dobije jednu lizalicu, oni dobije ta druga i treći dobije dvije lizalice. Onda to, onda ta podijeljenost. Ja sam prije dvije godine učio vjeronauk među 7 i 10 razreda kako je. I onda sam na kraju razreda dao, svaki je dobio jedan bombončić. Na kraju vjeronauk. I dođe jedno dijete i kaže, srđek, molim vas, još jedan bombončić. Šta bi učinili vi? Ja sam mu dao. Odmah sam uradio griješku. Ne trebam, znate, a drugi 16. Onda sam kazao, svi dođite. Bogu hvala da sam imao još toliko bombončića. Svi ćete dobiti još jedan. A svi sretni. I sam činio razliku. Pogledaj u odgoje kako često puta može čovjek činiti razliku. Ove je bolje, ove je loše. Ne, ne, mi smo svi isti. Treba poštivati. Jer dijete jako dobro osjeća pravednost, istinu. Jer ako ti slušaš to dijete, ako si ti smiren, dijete će se smiriti, zapamte. To sam vidio u Americi, u New Yorku. Duhovne vježbe sam držao za bračne pare, za... Onda su došli sa djecom, dijete, nije moguće mi. I kaže, joj, šta ovo činim? Kaže, problem nije u djete, vi se smirite. Pa kako, pa mi smo smireni. Kaže, niste smireni. Vi se smirite. Onda su počeli polako, polako moliti da se smiri, onda su se smirili. E da vidite kako se djete kraj njih počelo osjećati. Kako je lijepo došlo, zagrljilo, smiri, polako se smirilo i djete. Kaže, istina je. Mi trebamo biti smireni. Ja sam to vidio kad naučim vjeru na da ja trebam biti prvo smiren. I da je trebam voljeti, treba im pokažiti da Bog ljubave. Znači, treća točka u odbačenosti je izdaje i sram. Jer ste bili ikad izdane? Jer vas neko, vi ste kazali jednu riječ, neko tajno, i onda je ta osoba otišla i kazala pola grada već, a, kako ste se osjećali. Svi su znali, a, za vašu tajnu. I šta ste vi razmišljali? Nikad više se neću otvoriti. Odmah se zatvoriš. I ko ovdje pate? Ja pate. Ako se ja ljutim na jednog čovjeka, na jednog čovjeka, ja se zatvaram za Božju milost. Ja stavljam prepreko Gospodinu. Mi nismo pozvani da se ljutimo. Mi smo pozvani
da ljubimo. Mi smo pozvani da vjerujemo. Mi smo pozvani da razgovaramo sa živim Bogom. Da Bog ulazi u naš život. Zbog srama patimo, a nismo sposobni se susreti s čovjekom i pogledati u njegove oči. Samo pogledajte kad vi počnete pričati nešto loše o jednom čovjeku, neke osobe. A ta osoba dođe k vama, za pola sata dođe. I kako vi gledate? Glava dole, ne želite pogledati, sram vas je. Bojite se, šta će, ako ona to sazna što ste kazali, bit će sramota. I tako ne pričaj loše o drugim ljudima. Moli Gospodina da imaš čisto srce, čiste misle i čiste riječi. Ovo su samo riječi Starog Zavjeta, Sirah govori da treba staviti stražu pred svoje misli, pred svoje oči, pred svoje uši, pred svoje usta. A koje su posljedice odbačenosti? Da čovjek nije sposoban pokazati ljubave. Boji se. Strah da je. Strah je uvijek te paralizira ljubav. Uvijek te strah da će niko neće voljeti. Kako ti je teško. Čovjek koji ne pozna ljubavi Boga, koji ne pozna ljubav oca i majke, znači roditelj. Takav čovjek nije sposoban pokazati ljubav. I to može biti iz jedne generacije u drugu, treću generaciju se prenosi. Osoba koja se osjeća da nije važna, dođe do odbačenosti. Neko te ne vidi. Često puta se zna to pokazati znači našim međusobnim ljudskim odnosima kad se prekida riječ, kad ti ne slušaš do kraja drugog čovjeka. Kad neko kaže poštivaj tog čovjeka. Meni nije lako svaki ponedjeljak slušati ljude ujutro 8 i da večer na tamo do 10. Nije lako, ali treba se naučiti slušati. Naučiti slušati, jer Bog je stvorio dvije uši i jedno usta. Ja sam razmišljao, Gospodine, pa zašto nisi stvorio dvije usta i jedno uho? Onda sam razmišljao, još više bi bilo ovakvih svađa i riječi. I Bogu hvala da Bog tako učinio. Znači, odbačenost, da nisam željen, osjećam odbačenost, to je jedna rana. A to rano, da zlo može iskorištavati. Zašto? Ti se počneš ljutiti na drugog čovjeka i izgubiješ mir, izgubiješ radost, izgubiješ snagu, prestaneš moliti. Šta ti postaje središte? Osveta na drugog čovjeka koji ti je loše činio. I to je taj koji zlo iskorištava te stvari. Znači, takav čovjek počne patiti iznutra. I kad iznutra, na vani izgledaš super, ti se smiješ, a niko ne vidi tvoje patnje iznutra. Često puta se može zatvoriti i plačeš, a ideš pred ljudi, ti si odgovorna osoba. Koliko puta sam se susreo sa direktorima, firmama, kaže, znate svećeni kako je meni teško. Ja ću puknuti, ja govorim svima tamo, oni mene slušaju, i ja ću da mi pukne srce, kaže, samo 5 minuta, oni misle da sam otišao na toalete, a ja se 2-3 minute plačem i vratim se nazad, kaže, i lakše mi. Znači, čovjek često puta može sakriti, a pred Bogu ne možemo ništa sakriti. I drugo, tako će počne čovjek ovdje boriti. Znači, odbačenost se zavi, kako se razvije odbačenost. Najprije, osjećamo da nismo voljeni, da nismo poštivani, da neko nas ne cijene. Znači, to je rana odbačenosti. A ta rana odbačenosti polako ide u drugi stupanj koji se kaže samoća. Osjećaš samoću. Niko te ne sluša, niko je kraj tebe, niko te ne vole. Osjećaš samoću.
Ako istinsko si upoznao Isusa Krista i upoznala, ti znaš da Isus govori istinu. Nije? To su riječi Isusa kad je uskrsao, kad se prikazao. Kaže tako, mir s vama, najprije mir. Ne bojte se, ja sam s vama do svršetka svijeta. Svršetka, do kraja. Do kraja. E, ako se mi osjećamo da smo same, je Isus s nama, ali nije. A ne, ne. A mi osjećajmo tada u tom trenutku. Isus je s nama, jer ne može lagati. Zato ne treba graditi samo na osjećaj, nego na vjeri. Gospodin, na Isuseve riječi, Gospodin je sa mnom. Znači, samoća. Oma treći stupan znači kad to se razvije više, znači samo sažaljenje. Ja sam zaslužio da patim. Da, ovaj križ, taj ko treba ga nositi. Da, nek se svi dereo na mene. Nek svi viču na mene. Ne govorio tako, ja sam to zaslužio. To je pogrešno. Četvrti stupan znači da se malo počnemo mi gubiti, kao jedna magla u našem životu. Nemamo jasnoće više. Izgubi, ovdje, u ovom području, čovjek izgubi radost života. Ti se izgubi snagu, radost, počne se baviti nekim stvarima koje te sve više prazni. Ti se ujutru kad se trebaš probudite, da se odmore, ti se ujutro probudiš umoren. Već razmišljaš, joj, ovo je teško, ovo je teško, sve je teško. Joj, ja treba idi među ove ljude, joj, šta će biti, Isuse? Ali kad se zoveš Gospodin, znači peti stupan je nemir i depresija. Jer se može smiriti. Uzmi si svaki dan 5 minuta vremena, sjedi na stolicu. Ja to ovako prakticiram. Sjedi na stolicu, polako, lagano radim križ u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. I stavi ruke tako, kako god. Stavi ruke, zatvori oči i kaže Isuse, ja sam ta mala beba na tvojim rukama sada. Ja se želim odmoriti. Ja tebe gledam, a ti mene gledaj. I onda šutim. 5 minuta, 10 minuta. A ja sam nakon toga, kao da sam spavao 3 sata, 2 sata. Odmore. Nije bilo potrebno puno. Znači, depresija, mir. Teško se čovjek da se smiri. Čak i na propovjedi, na mise, na uklanjanju. Uvijek trebaš malo stvarati neke pozornosti. Znači, depresija. Egzorcista mi je kazao da depresija često puta dolaze zbog pobačaja, abortusa. Takvi ljudi imaju jake depresije. A Bog želi izliječiti naša srca. Da to srce bude otvoreno za Gospodina. Onda izgubijemo smisao života, kao često puta kaže čovjek. Ne znam zašto bi više živio. Pa ja, ako te neko napustio, osoba koja si se ti zaljubila, te napustio i ti zaljubio to osobo, onda ti kao da kraj života, ne možeš više živjeti, teško je te. A znate da nikad u životu nećete napustiti Isus Krist. Ostaje s tobom na tvom putu života i želi ti pomoći. Bog je prve zapamti, Bog je prve koji želi ti s tobom, koji ti želi pomoći, koji ti želi dizati. Na svaki misli ti daje svoju krv, svoju riječ, svoje tijelo, zato da bi mi imali taj život u punine u Bogu, jer punina samo u Bogu. I Bog jedini može dati nama najviše u našem životu. Što više smo mi sa Bogom, više upoznamo istinu našog života i istinu plana koji Bog ima s nama. Kao ima sa Marijom, tako ima sa tobom. A to je plan da te blagosliva na tom putu života, da si ti sretan, da imaš radost života. To je plan Boga za tebe. To Bog tebe želi, svakom čovjeku. A otkri, predajmo svoje srce, predajmo svoj život.
15.8. Marije veliki dan, blag dan, uznesenje, Djevica Marije. Jedan veliki liječnik u Sloveniji kaže mi ovako, svećeni, ja idem sada na sakrame, svaki 15 puta sam bio, 15 puta. I gledao sam ti ljude, ne koji ide tamo, nego one koji su mrtve, koji je mrtav. Odmah ga gledam ja, a vidim da ni jednoga ni, ništa se ne nosi sa sobom kad umre. Ne stavio mu ništa u džep. Kaže, a ja sam se toliko mučio, radio, ubijao. Po 20 sati sam po neki put radio. Ugrožavao svoje srce i svoj život, svoje zdravlje. A sad vidim da ne mogu ništa drugo nositi, nego ono što je istinsko iz srce, iz ljubavi učinjeno prema Bogu i prema čovjeku. Kaže, vidiš, taj liječnik je poznao bitan. Da pred Boga ćemo donositi samo ono što smo činile iz čiste ljubave prema Bogu i prema čovjeku. To vrijedi. Na time gradi. Na time je gradila Božja majka Marija. A sedmi stupan, znači je suicid i smrt. Na koji stupnju su često da tebi događa život? Odbačenost, samoća, samozaželjenje, onda izgubiješ kao da si izgubio malo smisao, depresija, izgubiješ potpuno smisao života i smrt i suicid i smrt. Šta ti, koje misli tebe dižaju, a koje misli te bacaju? Kad je Isus bio, je završen sa prokletstvom. Ne. Isus je to osjetio, doživio, Bog, Otac ga ostavio. A šta je Isus, šta Otac odgovorio? Sine, nisi bio dobar, ovo nisi dobro činio, zato ti neću kazniti. Ništa, šutnja. I ja sam se puno puta kad sam razmišljao, meditirao, kontemplirao stvari, gledao u duhu. Šta, zašto? I onda sam shvatio, došao shvaćenje, upoznanje bitak stvari. Da kad mi dođemo u neke stvari, situacije, znači Isus se obratio na svog Otca. Onda se pitam zašto ne dobijem odgovora. I ti Otac, on zna, ako ja vjerujem Bogu Otcu, onda mi nije potrebno više pitati zašto. I na sva pitanja koji se mi postavi kao svećeniko, Isuse, zašto ovo, zašto ovo, zašto ovo, zašto ovo? Mogu se može gospodin smijati. Ali na sva pitanja je jedno odgovor. Meni je to dovoljno. To je odgovor koji se kaže, Isuse, ti znaš zašto. I to je dovoljno. I na kraju ću vam kazati par lijekova za odbačenost. Najprije treba prepoznati, prvi lijek prepoznati kad smo bili prvi put u životu odbačeni. Gdje je ta rana, gdje je ono da se mi osjećamo, da se zatvaramo u tim stvari. Moliti Duha Svetoga. Drugo, znači oprostite. Bez oproštenja nema istinskog mira. Bez oproštenja ne možeš istinsko ljubiti. Jer kad ti ne oprostiš, ti uvijek očekivaš da te neko voli. A ti ne voliš, ti mu ne oprostiš do kraja. Znači, jako važno, da svaka gorčina, zamjera, ljutna prema toj osobi nestane iz mog srca. Četvrta Božja zapovjed, poštivaj oca i majka da ćeš dobro i dugo živjeti. I svi želite dobro živjeti, ja isto. I dugo živjeti. Znati, to je treba poštivati svoje roditelje. I ne samo poštivati, nego pokazati sa životom. Zagrlite. Meni je tata prije 2 godine umro. Svaki kao svećenik, svaki mjesec sam otišao kuće i zagrlio svog oca. Nisam imao ja te navike.
I onda to sam tako iznutra osjetio da trebam to raditi. Nije bilo u početku mi lijepo. Sam to već želio. Neko sam osjetio, onda sam kazao, budem. I borio sam se o sebe. Kad sam ga zagrio, onda sam zagrio. I sve više i više bio otvoren odnos. Kako lijepo. Kako lijepo. Treći lijek. Ako ni, još drugo ono da završim. Ako ne oprostim, ja imam zatvoren vrata i zatvoreno pred... Zašto? Za blagoslov. Ne dobijem Bože blagoslova. Bog me želi blagosloviti, ako ne oprostim, nema blagoslova toliko. Treći lijek, svjesno se slijediti lošim plodovima. Znate, naša bitka, sveti Ignaci Lojolski u duhovnom razlođivanju kaže ovako, naša bitka, bitka prema samim sebe. Mi nemamo problema sa drugim ljudima, mi imamo najveći problem sa sobom. Kako pobijediti svoju ljutnju, kako pobijediti svoj strah, kako pobijediti svoju mržnju, kako pobijediti svoju osjećanost, kako pobijediti zamjeru. Kad si ti jaki, pokaži da si ti jake ili jaka, neću više zamjeriti, neću se ljutiti ujutru kad počneš. Onda ti dođe 5, 10, 20, 30 takvih situacija da se ti želiš razljutiti. Ne, neću se. Isus, ti si jači, ti si jači, ja ti to izručam, ti znaš zašto. I to se naučiš, taj odnos sa Bogom živi, da ti je svaki trenutak prisutan Bog koji te ljubi, koji te stvorio, koji želi tebi najviše dobroga na tvom putu života. Četvrti lijek je da prihvaćaš ono što je Bog učinio za tebe. Šta je da učinio za nas? Spasio nas je. Prihvaćaj Boži spas. Peti lijek ima najveće težino, a to je najteže ga uzeti, ima 2 tone i možda više kila. Ili 80 kila i tako. To je prihvatiti sebe. Prihvaćaj sebe kao Boži dar. Jer si voljeno Božje dijete i tebe Bog ljubi. Kao Marija. Braćo i sestre, molitva, sakramenti, ispovijed, ostanite vjerni do kraja svog života Bogom i počnite zajedno moliti. Tako će se Bog proslaviti na vašem putu života i dopustite da Marija vam pomogne. Ako imate neke probleme, samo kažite, Marija, molim te, Bože majka, zagrli me svojim plaštem, sakri me od svoje bezgrešno srce i vodi me Isusu Hristu svaki dan. Hvala Isus i Marija. Amen. Uvijek, Isus i Marija.